U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin bio sa svima vama. I s Duhom tvojim. U jednoj poruci kaže Gospa, citiram je: Danas vas pozivam da ovaj tjedan živite po riječima ja ljubim Boga. Draga djeco, ljubav ćete postići sve, pa i ono što mislite da je nemoguće. Dragi moji, ljubav, i to Kristova, bezuvjetna, slobodna, to je u biti prava sila i moć. To je energija koja pokreće čovjeka prema dobru. Zapravo je energija koja nas nosi kroz život. Nikad nemojte kazati ne mogu. Ne mogu ljubiti. Ne mogu praštati. Ne mogu naravno započinjati. Ajmo postaviti sve pitanje zašto ne mogu. Možda zato što nam je ljubav na rezervi. Nema je, slaba je ili je možda mlaka. Možda smo poput onih ludih djevica gdje je ulja nestalo. Zato je bitno svakog dana ulijevati tu ulje. Evo, mi smo došli večeras ovdje ulit ulje u svoje uljanice. I to ovdje na izvoru života. Evo, budimo poput Marije koja sluša do nogu Isusovih Božju riječ. A ne Marta koja se brine za sve, samo ne za ono što je potrebno. Za ono što je najvažnije, za ono što nam nitko, dragi moji, ne može oduzeti. A šta je to? To je vjera, to je nada i to je ljubav. Kad su u tebi u meni snažna i vjera i nada, ljubav, e tad si slobodan. Zato na početku ove svete mise koju prikazujem za vas, ovdje koji ste, za sve vas koji ste bolesni, terečni, umorni, deprimirani, za sve vas koji ste na operaciju i tako dalje, evo, molim Isusa da nas dotakne njegova ljubav, da nam ulije svoje ljubavi, da i mi možemo ići i druge ljubiti njegovu ljubav. Evo, iskreno, na početku mise priznajemo svoju grešnost. Dragi vjernici, slušajući današnje evanđelje, u srce mi dolazi ovo: ljudske bolesti, ljudska muka, ljudske zarobljenosti su doista velike, goleme, nepregledne. I sve one traže, i svi oni traže izlaz iz njih. Dok se Isus nije pojavio, ljudi su bili i bolesni, i zarobljeni, i bezživotni. Sad kad se Isus i njegov Isus pojavi, ljudima se budi svijest, budi im se želja da oni mogu biti zdravi, da mogu izići iz bolesti, zarobljenosti, odnosno da mogu biti slobodni. Kad se Isus pojavio, u ljudima se probudila svijest da može biti drugčije, da je Bog blizu, da Bog čuje njihove molitve, da je moguće da im se život promijeni. Iste vjere, iste probuđenosti, današnja junakinja žena je dotaknula Isusa. Iste vjere i svijesti, Jair je došao kod Isusa da ga moli za svoju kćerkicu, čuli smo, 12 godina. Iz te vjere, iz te svijesti, nadam se, i probuđenosti, mi smo večeras ovdje, jer znamo
da jedino i jedino u Isusu je zdravlje i mir i radost i sloboda i ispunjenost i sve ono što mi želimo u životu, kad kažemo najvažnije je biti zdrav. Evo, u ovom je najvažnije biti zdrav, a to znači pustiti Isusa u svoj život. Neki dan, ovih dana čitam knjige od Slavka Barbarića, svetoga koji je sigurno u nebu. Vi ga znate, to je duhovni dizajner Međugorja, sve to što se događa u Međugorju je krenulo. Kaže, jedna žena pao u depresiju i došla na razgovor kod fra Slavka. Nakon što iznijela svoj problem, on joj, kaže, odgovara, kako vi, gospođo, kao kršćanka, možete kazati da imate sve i da ne znate zašto ste u tom stanju? Kaže, trebali biste znati da čovjek nema sve ako ima posao, obitelj, stan, hranu. Vi ste, kaže, zapali u depresivno stanje jer ne živite svoje majčinstvo. Jer više ne funkcionirate ni kao supruga, ni kao vjernica, a sebe ste pretvorili u stroj i ništa više ne ide. Depresija, kaže, nije ništa nego krik vaše duše za normalnim životom. Ispunjenje svih duhovnih, duševnih i fizičkih potreba. Vidite, dragi moji, ljudi nikako da steknu mudrost, da uvide da je materijalno jako, jako nesigurno. Evo, svjedoci smo i potresa, i ratova, i oluja, i bolesti, koji potvrđuju da je život na zemlji jako nestalan. Jel da, sve se može u jednoj sekundi srušiti. Neki dan je bio zemljotres, 10 sekundi, vidjeli ste. Da je bilo još 10 sekundi, pa da je bilo još 10 sekundi, ha, bye bye. Nema nas više na zemlji. Nije problem ako se sve sruši, braće i sestre, nego je problem ako sam ja na to gradio svoju sreću, smisao svog života, i kad se to srušilo, srušio se moj svijet. Nema život više smisla, nisam sretan. Još da ponovim, materijalno je potrebno, naravno, ono ima svoju ulogu i svoju svrhu, ali ono nije prikladno da bude temelj. Na njemu ne može graditi svoj život, svoju sreću, svoju radost, zadovoljstvo, mir. Nema šta to graditi. I mnogi roditelji danas stavljajući u odgoju naglasak na imati, nesvjesno od svoje djece prave velike, velike invalide. Kaže, sve sam osigurala, sve sam mu dao, ne mora se on, kaže, više mučiti. I šta mi radimo svoje djece? Činimo jako nesposobnima. Pa kad dođu teškoće, ne zna ih riješiti. I onda traže utjehu u živom pjesku. A znate šta je živi pjesak? Droga, alkohol i tako dalje. Jedna priča, kako jedan djed, mudri djed, drugačije postupio prema svom unuku. Kaže, unuk je bio jako onako tolijen, a naravno djed ga volio, jel? A unuk već odreće mu ostaviti u nasljedstvo nešto vrijedno. Tek nakon njegove smrti, unuk je mogao saznati o čemu se radi. I kaže, priča, otišao odvjetniku, zatraže oporuku, a u njoj je pisalo: mom dragom unuku, ostavljam, šta? Koga? Tako je, sve to pismo. Kad ga pročita, iz njega će saznat što mu je činiti i kako treba živjeti. Čujete li mi, dragi roditelji, šta je ostavio ovom svom djetetu? Djet unuku nije ostavio nekretnine, novac, kuću. Ne ostavlja mu plodove i rezultate, već mu daje sjeme. Daje mu sjeme, dakle daje mu knjigu života. I mi su učeći iz njih, izgradit će sebe u osobu sposobnu za život.
Dakle, njegova sreća i mir neće ovisiti o drugima. Dakle, mi bi svi htjeli živjeti bez poteškoća, bez križeva, ali je li to moguće? Neki čovjek se stalno žalio, znači ima ljudi koji samo se žale, samo uvijek su oni nešto u nekom bedu, samo dakle žale se. On se podužio svom učenju duhovnosti i kaže ne mogu više, život mi je jako posebno ponošljiv. A onda učitelj uzeo i kaže u ruke, u šaku pepala i baci ga u čašu punu bistrene vode koja je bila na stolu i reče ovo su tvoje, kaže, patnje. Voda se naravno u čaši zamutila. Onda učitelj uzme tu čašu i prolije vodu. Opet uzeo u ruku šaku pepela, pokaže čovjeku i prospe pepeo, dragi moj, u more. Šta se dogodilo? Pepeo se izgubio u moru, a more ostalo kako je bilo. Dakle, nikakva promjena na moru nije bila. Vidiš, kaže učitelj njemu, svakog dana odlučuješ hoće biti čaša vode ili more. Jako dobra priča. Vidite, o nama ovisi hoćemo biti sretni ili ne. Ne o načelniku, ne o župniku, ne o privatniku, ne o školi, ne, ne. To je pogrešno, to je pogrešna adresa. Znači, o nama. Nemoj dopustiti da nam problemi na koje naiđemo ponuditi zadovoljstvo, mir i radost. I dragi moji, iluzorno je očekivati da nam život prođe bez poteškoća, kušnji, bolesti, pa i smrti, evo čuli smo, i smrti. Vi budite drugačiji, jačajte svoj duh, molite što Gospod stalno se traži, snažnu vjeru, djetinje povjerenje svoga oca, žarku, ljubav prema Bogu i prema čovjeku, za tu neslomljivu nadu. Rekao je Karl Rahner, kad naiđete na knjigu Molitve života, kupite je. Karl Rahner, Molitve života, predivne meditacije. Kaže, čovjek u budućnosti bit će mistik ili ga neće biti. Ni njega, ni njegove budućnosti. Evo ga, to sad stvarilo. Šta to znači? Da ćemo prestati jesti, da ćemo prestati živjeti u tijelu, da nam neće trebati materijalno novac. Ne, nego duh treba voditi materijalno, a ne obratno. Duh treba voditi osjetila, a ne obratno. Znači, treba biti duhovni i mudri. Samo takvi, ako budemo, značemo što je dobro, što nije, umjećemo živjeti jednostavnije. Neće trebati puno stvari za život. Ona priča je uvijek dobra, kako filozof Diogen jeo kruh i leću, znate, vi to znate šta je leća. A vidio ga filozof Aristip, koji je onako udobno živio, jer je išao nizlak u kralju, nagivao se. Kaže njemu Aristip, nauči se biti podložan kralju, pa ćeš i ti živjet kao i ja, ne živjet tog bijelog jela. A njemu kaže Diogen, nauči se živjeti od kruha i leće, pa se nećeš morati ulizivati kralju. Kako dobra priča. Dakle, u čovjeka koji je mistik, čovjeka koji moli, koji je mudar, neće vladati biti, nego obratno. Odnosno imati, nego biti. Postati čovjek je cilj, a imati samo služi tome. Evo neka nas na tom putu zagovara i prati naša draga nebeska majka. S njom smo je počeli, s njom je završavamo, jer ovo su doista, dragi moji, njena vremena i ja vam se želim strašiti. Ali jako su odgovorna vremena. Jako su odgovorna vremena, nema vremena više za, ne znam ja, za šale i doskočice u životu. Ovo je vrijeme kad treba sad pozbiljno i svoju poruku da on dolazi. Kad slušate vidiovce, ovo sinom sam pričao s jednim vidiovcom, jako on se plaču kad vidi šta svijet čeka, koje nevolje.
A on kaže opet, samo oni koji budu s Gospom preživjet će. Nije to pitanje što ti umrtneš u srednjate kad umreš, bitno je kud ideš kad umreš. Ali ima današnji čovjek uopće ne razmišlja o smrti, nego živimo sad, sad mi je bitno imati. Vidim našu djecu, dakle, evo se više imamo suicidalnih mladih, vjerujte mi, u našoj župi sve više suicidalnih mladih koji ne više života, smisla života. Zašto? Zato što mi ne svjedočimo. Ajmo vratiti film, gdje se danas više moli, uopće biblijska molitva. Televizor čitav dan gori, to je kuće, ovdje mobitel, igraj se pola sata, on zvuri na mobitel, šta će naučiti u mobitelu, ništa. Nema razgovora, vidite, sve, i onda mi se kasnije iščuđavamo šta se dogodilo. Pa. Račun je na ne, račun, čas popiju, pojeli ovaj te račun, to se nam događa. Ali evo, nije sve crno, naravno, molimo za one koji su nisu progledali, koji su slijepi, nemojmo ju osuđivati. Gospa stalno poziva, ne osuđivajte, kad ti ljubiš nekoga, nemaš vremena da gledaš šta radi, kako ga moli za njega. Evo, zahvaljujemo se našoj dragoj vjerskoj majci koja se stalno ovdje i koja nas već evo 40 nešto godina prati na našem putu. Amen, hvala Isusu Marija.